Esselamu alaikum, poštovani gledalci. Ovo su vijesti BIR Televizije. Održana 5. redovna sjednica Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini danas je u Sarajevu pod predsjedavanjem Reisululeme Husein ef. Kavazovića održao 5. redovnu sjednicu. Članovi Rijaseta razmatrali su i usvojili prijedlog izvještaja o realizaciji budžeta Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini za 2022. godinu, te je isti upućen Saboru na razmatranje. Ured za društvenu brigu Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini podijelio 200 prehrambenih paketa. Rijaset Islamske zajednice u kontinuitetu pruža podršku i dodjeljuje pomoć najranjivijim kategorijama stanovništva. Tako je Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini danas posredstvom Ureda za društvenu brigu dodijelio 200 prehrambenih paketa za 4 udruženja. Bogate ramazanske aktivnosti u Međlisu Islamske zajednice Derventa. Brojne ramazanske aktivnosti u Međlisu Islamske zajednice Derventa realizuju se na području 8 džemata ovog Međlisa. U aktivnostima učestvuju i mladi učenici naših medresa, 5 iz Banjalučke medrese te 1 iz Gazi Husrev-begove medrese u Sarajevu. Udruženje Pomozi.ba organizovalo iftar za djevojčice jetime u Siriji. Ekipa udruženja Pomozi.ba bila je na iftaru sa jetimima u Siriji. Naveli su da im svaku noć osiguravaju iftare zahvaljujući donacijama bosansko-hercegovačkih građana u domovini, ali i dijaspori. Poručili su da nastavljaju i sa podjelom hrane za sehure u Siriji, te da njihov tim na terenu radi neumorno kako bi ispratili sve donacije. Premijer Tuzlanskog kantona i ministar obrazovanja i nauke sa učenicima 8 škola posjetili memorijalni centar Potočari Srebrenica. Cilj ovakvih posjeta je upoznati mlade generacije sa onim što se dešavalo u julu 1995. godine, odata i počast žrtvama genocida ukopanim u memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Ovo će biti ustaljena praksa za učenike 9. razreda sa područja Tuzlanskog kantona. Borci i predstavnici vlasti Tuzlanskog kantona posjetili memorijalni centar Potočari u susret Danu Armije Republike Bosne i Hercegovine. Na Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine 15. aprila biće organizovan defile i svečana akademija, kao i brojne izložbe na području Tuzlanskog kantona. Sve je počelo posjetom šehitlucima u istočnoj Bosni, kao i memorijalnom centru Potočari Srebrenica. Veliki broj mladih tokom drugog dana Sarajevskog sajma knjige. U sarajevskoj dvorani Mirza Delibašić u centru Skenderija danas je veliki broj mladih posjetio drugi dan 34. Internacionalnog Sarajevskog sajma knjiga i učila 2023. godine. Sajam će trajati do 17. aprila, a okupio je više od 120 izlagača, među kojima je i izdavačka kuća Vrijeme iz Zenice. Predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev u prvoj zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Predsjednik Azerbejdžana boravi u prvoj zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini. U ranijim susretima bosansko-hercegovačkih i azerbejdžanskih zvaničnika odnosi između dvije države ocijenjeni su dobrim i prijateljskim, što se ugledalo i kroz uspješnu saradnju u proteklom periodu. Sutra promocija dokumentarnog filma i knjige Nedžada Abdića o zločinima nad Bošnjacima Viteza. Dokumentarni film Bedem i knjiga Memoari za Bedema djela su koja imaju značaj za potpunije naučno sagledavanje stradanja i preživljavanja civila u Starom Vitezu pod opsadom. Autor filma i knjige je kolega Nedžad Abdić. Broj muslimana premašio 2 milijarde. Očekuje se da će svjetska populacija porasti za 32% u narednim desetljećima. Međutim, predviđa se da će muslimansko stanovništvo se povećati za 70%, sa 1,8 milijardi u 2015. godini na gotovo 3 milijarde u 2060. godini. Desetine žena i djece silovano tokom protjerivanja radnika migranata iz Angole u Kongo. Angola je posljednjih mjeseci deportovala hiljade radnika, pokazuju podaci Ujedinjenih nacija, ponavljajući prethodne deportacije u proteklih 12 godina, tokom kojih je također bilo zlostavljanja prema aktivistima i organizacijama za ljudska prava u Ujedinjenim narodima. Erdogan tokom Bajrama isporučit ćemo prve seoske kuće na području pogođenom zemljotresom. Dva razorna zemljotresa jačine 7,7 i 7,6 stepeni po Richteru 6. februara pogodila su južne dijelove Republike Turske sa epicentrom u Kahramanmarašu. Oko 14 miliona ljudi u Turskoj pogođeno je razornim zemljotresima, kao i mnogi na sjeveru Sirije. Opširnije u večerašnjim aktuelnostima BIR Televizije, koji su na programu od 22 sata. Ostanite uz naš program. Esselamu alaikum.